Webshop jimbim.hr ima hrpu novosti za vas u veljači. Proširili smo svoju ponudu liposomalnim proizvodima poput liposomalnog vitamina C, magnezija i multivitamina. Napravljeni su pomoću Liposel Tech tehnologije koja je vrlo nježna i ne koristi toplinu, visoki tlak ili bilo kakve kemikalije. Zahvaljujući tome, proizvodi su 100% prirodni, visoke su iskoristivosti i postižu apsorciju veću od 95%. Još jedna novost je ekstrakt iz plodova Garcinia Cambogia, tropskog voća koje je bogat izvor hidroksil limunske kiseline. Jedan je od popularnih spaljivača masti koji povoljno utječe na apetit kao i na osjećaj sitosti. Ako pokušavate smršavjeti, ovo je možda pravi izbor za vas. Ako ste ljubitelj slatkiša, a možda i ljubitelj naših Moji Move pločica, ova vijest će vas sigurno razveseliti. U našu ponudu Moji Move proizvoda dodali smo Crunchy Protein Biscuit. Bogat je kvalitetnim proteinima i vlaknima, a svidjet će vam se i njegov slasni okus i tekstura. Osim toga, u njemu možete uživati u bilo koje doba dana. I posljednji novitet zbog kojeg smo uzbuđeni je Pink Himalayan Salt. Fino je mljevena, ne sadrži konzervanse ili bojila, izvrstan je izvor natrija, te će dodati okus vašim omiljenim jelima. Povrh toga možete ju dodati i u svoju kupku i priuštiti si ugodno opuštanje. I ima još toliko toga. Pregledajte najnovije proizvode na jimbim.hr, web shopu s progresivnim namirnicama.